Nacionalni repozitorij završnih i diplomskih radova središnje je mjesto pristupa i pohrane završnih radova nastalih na hrvatskim visokim učilištima. Povodom uspostave repozitorija o njemu te o pitanjima znanstvene čestitosti otvorenog pristupa progovorili su znanstvenici, knjižničari, novinari i studenti. Smatram da je Nacionalni repozitorij završnih i diplomskih radova i doktorata Nacionalne i sveučilišne knjižnice iznimno važan projekt koji će sigurno pridonijeti kvaliteti istraživanja u Hrvatskoj, odgovornom ponašanju studenata i razvoju njihovog profesionalizma u daljnjoj karijeri. Mislim da ova kampanja oko ZIR-a zapravo će povećati svijest oko ovoga znanstvene čestitosti i povećat će svijest kod studenata upravo da ne plagiraju, jer sve zapravo tom javnom objavom sve je dostupno, znači provjerljivo na neki način. Uvijek postoje studenti koji žele stvari napraviti lakšim putem, ali dobro je to što će se sada to vjerojatno lakše saznati. Mislim zapravo da bi moglo pridonijeti tome da bude manje plagijata, s obzirom da će sve biti dostupno i moći se provjeriti ukoliko netko zaista napravi plagijat nečeg tuđeg rada. Plagiranje se širi kao zarazna bolest. Ni doktorski, ni studentski radovi nisu imuni na razne oblike plagiranja. Na fakultetu se dosta forsira, zapravo ne forsira, nego zahtijeva se dobro citiranje i često je to razlog vraćanja radova i višestrukog prepravljanja, tako da to je dobro, ali u samom početku studenti ne znaju razliku između citata i plagijata, tako da mislim se tu može napraviti više. Uvijek možemo više. Mislim da svi znamo da plagijati nisu pozitivna stvar, da to je asocira na nešto negativno. Za plagijat bi zapravo bio samo jedan nazivnik što se mene tiče, to je krađa, intelektualna krađa. To znači da za svaki istraživač i čovjek koji se bavi znanstvenim poslom mora držati znanstvene metodologije, znači pravila koja se definiraju, na primjer kod izrade članaka postoji pravila citiranja, navođenja, interpretiranja i u tom smislu se tih pravila svaki pojedinac koji se bavi svim poslom mora pridržavati. Pridržavajući se tih pravila demonstrira jedan tip etičkog odnosa ili dužnosti prema sebi i prema zajednici. Sami znanstvenici kažu da je zapravo čestitost prva vrlina u znanosti. U biti to je profesionalna čestitost vezana uz pisanje radova. Zapravo većina ljudi kad se govori danas o pojmu znanstvene čestitosti primarno misli na plagijate. Znanstvena čestitost znači da nećeš prekrajati rezultate dobivene istraživanjima da bi zapravo dobio očekivani rezultat. Smatram da i diplomski i zapravo doktorski rad treba biti autorski rad koji zapravo se temelji na originalnosti. Plagijat plagijatoru potencijalno bi trebao jako naštetiti. Takve osobe bi trebale biti isključene iz znanstvene zajednice. Ovakav repozitorij ne samo da će naučiti studente odgovornom publiciranju, nego će zasigurno povećati i vidljivost hrvatskih istraživanja, vidljivost studentskog istraživačkog rada i onda njihovo uključenje u međunarodnu znanstvenu zajednicu. Mislim da će ZIR vrlo brzo biti prepoznat kao značajan izvor sekundarnih izvora informacija, gdje će studenti, a i mnogi drugi koji će biti u potrazi za relevantnom literaturom, pronaći tražene izvore za retrospektivna istraživanja. Ako je diplomski rad napravljen po pravilima pisanja diplomskog rada, a ako u diplomskom radu su podastreti neki doprinosi i tako dalje, ne vidim razloga da se taj diplomski rad ne objavi i kao takav on može biti medij i odskočna daska za napredovanje. Da je to velika prilika za takve mlade ljude jer je to promocija. Takvi radovi će se vjerojatno s vremenom možda će se čak i citirati, dakle možda će biti unutar tog kruga prepoznavanja određene vrijednosti. Svako će u vrlo kratkom vremenskom periodu i na jednostavan način vidjeti koliko je njegov rad interesantan drugim autorima i je li odjek pozitivan ili negativan. Danas živimo u doba znanja i informacija, da bi se došlo do uvida u bilo koji problem, fenomen, proces, postupak, kako se može doći nego edukacija.
planiram svoj diplomski rad uključiti u repozitorij diplomskih radova i ne vidim tu njegov problem. Mislim da bi moglo koristiti u budućoj karijeri, zapravo ne vidim razloga ukoliko je rad korektno napisan, zašto bi to moglo biti problem. Dapače, mislim da to moglo biti samo plus.